Lazim iz Hrvatske, iz Krapinsko-zagorske županije, znači na potezu od Zagreba prema Sloveniji, blizu Kumrovca. Pa na ovogodišnjem sajmu, više godina, zadnje 2-3 godine sam nekako ciljao na taj sajam, predstavio sam se isključivo sa što proizvodim, a proizvodim isključivo slatka i ljedena vina. Pa za sada ovo malo, znači premijerno nastupanje, super, savršeno, par poteza, dva maila, sve dogovoreno, riješeno. Tim više što sam imao tu više i zastupnika koji je bio sam pred mjesec dana u Podgorici. Brzo smo se dogovorili, vina smo već dostavili tu, svi, oba dva smo zadovoljni za sad. Pa jučer jako puno posjetioca, mislim puno, meni puno jer su svi bili kvalitetni, konkretni. Velim, zahvaljujući najviše i mom sad uvozniku, distributeru. Tako da mislim da će ovdje na crnogorskom tržištu ova slatka vina, kojih kao velja da ih i nema, mislim da će biti dobro prihvaćena. Pa naravno, ja mislim da već za 14 dana, 15 ponovo, očito da ću ljeto provesti u Crnoj Gori. Gracias.